kad su u Dubrovačkoj zračnoj luci u 2018. godini izrađivali planove i projekcije za 2019. nadali su se povećanju od 5%. Danas brojke itekako veće, povećanje prometa od 13%. U pet zadnjih godina praktički zračna luka Dubrovnik je duplirala svoj promet. Mi ćemo ove godine ostvariti do kraja godine oko 2 milijuna i 900 tisuća putnika, dakle približit ćemo se magičnoj brojci od 3 milijuna putnika, što smatram iznimnim uspjehom. Povećanje prometa prati i povećanje financija, te prihodi luke iznose više od 480 milijuna kuna. Realizirani su i brojni infrastrukturni projekti, među kojima je najzahtjevnija bila rekonstrukcija uzletno-sletne piste. Na koncu smo dokazali da smo uspjeli obnoviti i taj najosjetljiviji dio, odnosno pistu zračne luke, bez da smo iti jednoga dana službeno zatvorili zračnu luku. Dakle, sve smo to obnovili i negdje polovicom mjeseca ožujka je pista bila u punoj dužini. Od ove godine na Dubrovačkom aerodromu prometuje i American Airlines sa svojim direktnim letom od Dubrovnika do Filadelfije. Već za 2021. godinu ova velika aviokompanija sa sjedištem u Filadelfiji je najavila da će sljedeće godine od 1. lipnja pa do konca mjeseca listopada svaki dan prometati prema Dubrovniku. U zračnu luku u Čiripima u godini za nama stigao i Ryanair, za sljedeću su očekivanja također velika. Postoji mogućnost da će doći jedna od najboljih svjetskih aviokompanija, još uvijek nije to potpisano, međutim nadamo se da će jedna od najboljih svjetskih aviokompanija također prometovati prema Dubrovniku sljedeće sezone. A to nam je vrlo bitno zbog australskog tržišta i tržišta Novog Zelanda. Luetić je najavio i nove linije latvijskog Air Baltica za Vilnius i Budimpeštu, španjolske Volotee za grčki Mikonos te francusku i španjolsku, Ryanaira za Beč i Palermo, a prvi put nakon domovinskog rata Swiss Airlines povezat će Dubrovnik i Ženevu.